Pa treba jasno reći, dakle, da Hrvatska, ja sam uvjeren, većina hrvatske političke scene osuđuje brutalni teroristički napad Hamasa na Izrael, na nevine civile, ali bilo bi bolje da je Ministarstvo vanjskih i europskih poslova bilo ažurnije kod povratka hrvatskih građana u domovinu iz Izraela, nego vješalo zastave drugih zemalja. Od te zastave nema koristi nekakve prevelike Izrael. Dakle, Hrvatska u svom javnom i službenom stavu treba jasno podržati, dakle, Izrael u smislu da je ovo nedopustiv teroristički napad, ali isto tako da želja Izraela da se obračuna s Hamasom ne smije dovesti do toga da strada nevino civilno stanovništvo, dakle, da se moraju poštovati i međunarodne konvencije. Pazite, Hrvatsku se u Oluji, gdje je naša vojska pazila na gotovo sve, optuživalo zbog, ne znam, prekomjernog granatiranja, iako znamo da je naša vojska i vojni vrh zapravo vodilo računa o civilima i svemu ostalom, a ovdje se ne smije dogoditi, dakle, da se sva ta nekakva pravila modernog ratovanja koja poštuju civile, dakle, da padnu nekako drugi plan. Hamas je, sasvim je jasno, jedna brutalna teroristička organizacija kojoj ništa nije sveto, ali u toj želji da se obračuna sa Hamasom, Izrael mora ipak poštovati civile i u tom smislu to je nekakav, ja mislim, razuman stav Mosta. Nisu nam jasni ovi zastupnici poput Katarine Peović koji staju na stranu Hamasa, koji traže ukidanje privatnog vlasništva, što je skandalozno, ja ne mogu vjerovati da se o tome ne rade prilozi. Dakle, to su stavovi ono koji su u potpunosti neprihvatljivi u javnom prostoru, ali evo, niko tome da posveti pozornost. A što se tiče zastava, za mene jedna zastava treba biti istaknuta u Hrvatskoj, to je hrvatska zastava. Podrška se može dati iskazivanjem javnog stava. Zaključak, da, to bih volio reći. Imamo u proceduri, putili smo dva zaključka. Ovaj jedan se tiče činjenice da tražimo da vojska izađe na državnu granicu na onim kritičnim točkama. Taj zaključak je uvršten u dnevni red, vidjet ćemo kada će ga predsjednik Sabora staviti na raspravu i hoće li, ali druga bitna stvar na koju sam jutros upozorio, HINA je to već prenijela, pa možda jedino ako vama treba za televizije, tiče se činjenice da je Odbor za nacionalnu sigurnost donio odluku da Sabor raspravi izvješće o ilegalnim migracijama MUP-a o kojem je raspravio Odbor za nacionalnu sigurnost, dakle da plenarna sjednica Sabora to raspravi. Predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković unatoč odluci Odbora za nacionalnu sigurnost još uvijek u dnevni red nije stavio to izvješće o ilegalnim migracijama, a kamoli da je odredio dan kada ćemo o tome raspravljati. I još jedna aktualna vijest, Klub zastupnika Mosta uputio je u saborsku proceduru zaključak kojim Hrvatski sabor obvezuje Vladu Republike Hrvatske na smjenu uprave HEP-a. Dakle, ovo je više neizdrživo, vidjeli smo premijera koji ništa ne zna, koji se ničeg ne sjeća, koji uopće ne želi govoriti o slučaju Barbarić, vidimo jedan ogroman strah, vidimo ministra Malenicu kojem Barbarić pristupa i onda se, kada ga novinari pitaju o tom susretu, nekako neugodno smije, ne zna što bi odgovorio. Dakle, kada već vlada nema hrabrosti uhvatiti se u koštac s tim problemom, mi smo uputili zaključak i tražimo da taj zaključak dođe na dnevni red, da se o njemu raspravi i da onda Sabor donese odluku o smjeni cjelokupne uprave HEP-a. Jer moraju građani biti svjesni da Frane Barbarić opstaje na čelu HEP-a ne samo voljom Andreja Plenkovića, nego voljom Milorada Pupovca, voljom Darija Hrebaka, voljom svih zastupnika o čijoj ruci ovisi ova vlada.